Naime, novi zakon o upravljanju državnom imovinom u potpunosti oduzima prava Hrvatskom saboru i hrvatskom narodu. Umjesto toga ovlast prodaje prenijeta je sa sabora na vladu, a na taj način zaposleni ili bivši zaposlenici prodane tvrtke ne mogu do dionica. Prijedlog laburista već godinu dana čeka svoj dnevni red. Očekujemo da će i drugi u Hrvatskoj shvatiti značaj ove teme i ponukat građane da svojim potpisima izazovu referendum na ovu temu. Razmotrit ćemo i mogućnost da se obratimo Ustavnom sudu, da ocijeni ustavnost onog dijela zakona koji mimo članka 2 i 52 Ustava takve ovlasti daje vladi, a uzima saboru. Kao primjer, Lesar navodi Croatia osiguranje gdje je država vlasnik više od 80%. Tvrtka je to s brojnim tvrtkama kćerima diljem Hrvatske, Makedonije, Bosne i Hercegovine i Srbije. S godišnjim prihodima od 3 milijarde kuna, a zadržane dobiti od 600 milijuna kuna. Svaki vlasnik taj novac ima pravo izvući, pa se Lesar pita zašto država od tog novca ne izvuče svojih 82% ako joj trebaju. A njegova stranačka kolegica pita se koji su se porezni obveznici nagodili s poreznom upravom te traži. Da se objavi paralelno sa listom dužnika na stranicama Ministarstva financija i lista dužnika koji su svoj dug uspjeli izreprogramirati, odnosno uspjeli ga dogovoriti, i koji su to poslovni, odnosno pravni subjekti koji su tako nešto uspjeli napraviti. Lista poreznih dužnika je objavljena, no ne može biti naplaćeno 5 milijuna kuna dok istovremeno gubimo 200. Nužna je stoga objava svih podataka koji se tiču poreznih obveznika, jer nagodba s poreznom koruptivni je rizik. Stoga Ministarstvu financija upućuju i drugi zahtjev. Koliko je u prošlih 5 godina otišlo u zastaru poreznih dugovanja, koje su to porezne uprave, odnosno čelnici poreznih uprava koja svoja dugovanja nisu uspjeli naplatiti, nisu htjeli ili nisu znali naplatiti, i koji je to iznos koji su ti isti porezni dužnosnici morali uplatiti u državni proračun zbog svog nesavjesnog obavljanja državničke dužnosti. Jedini je to način da više ne živimo poreznu kulturu na korist jednih, a na uštrb drugih.